Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Pozdravlja vas sestra Sunčica Kunić, klanjateljica krvi Kristove. Početkom 20. stoljeća rođen je Thomas Merton. Nakon burne mladosti i traganja za istinskim smislom življenja, nakon osobnih uspona i padova, povukao se u trapističku opatiju Getsemaniju u Kentakiju i ondje se posvetio Bogu po molitvi, jednostavnom povučenom životu te pisanju. Njegovo zasigurno najpoznatije djelo jest upravo njegova autobiografija Gora sa sedam krugova, koja je samo u Americi prodana u više od 3 milijuna primjeraka te je prevedena na više od 30 jezika. Virtuoznošću i britkošću pisao je o Bogu i sebi. I sama sam vrlo povezana s tom dubokom, potresnom, toplom knjigom u kojom se iščitava Božje vodstvo u životima ljudi na vrlo neočekivane, neobične i nelogične načine. U dijelu knjige u kojem Merton opisuje svoj prvi dolazak u Rim, u vrijeme kada još uvijek traga za Bogom i sobom, opisuje kako se jednog jutra uspinjao na najjužniji od rimskih brežuljaka, smješten ponad Tibera, na Aventin. Opisuje kako je u tom trenutku uspinjanja prema Dominikanskoj bazilici Svete Sabine osjećao da mu je duša puna raskajanosti, čista i slomljena, bolna, ali medicinski gledano poput razrezanog abscesa, kao slomljena i namještena kost. Osjećao je da je kapitulirao, da se predao, obratio, ali nikako bez borbe. Nakon što je umočio prste u blagoslovljenu vodu, otišao je ravno do oltarske ograde, ondje kleknuo i polako, sa svom vjerom koju je tada posjedovao, počeo izgovarati Oče naš. Piše kako je u njemu nakon toga ostalo sjećanje na pola sata strastvene molitve i suza. Odlučila sam da ću se, kad mi se pruži prva prilika boravka u Rimu, svakako i sama uspesti na Aventin te obići baziliku Svete Sabine. To se i dogodilo na vrlo znakovit način. Uspinjala sam se u sumrak prema pustom Aventinu, ostavljajući za sobom ljepotu velebnih sakralnih zdanja kojima vječni grad obiluje i kojima sam se čitavog dana divila. Tek su stare pinije razdirale tamu i hvatale tragove mjesečeve svjetlosti. Iako u tami, sve je odisalo tišinom i mirom, neobičnim za velegrad prepunim turista. Stigla sam ispred bazilike Svete Sabine, koja se ondje nalazi od 5. stoljeća. Ušla sam. Prostrana, ogoljela, jednostavna, tiha. U to rimsko predvečerje u polutami pružila mi je posebnu, neočekivanu utihu, kao tihani vrutak. Pomilovala me svojom samoćom, ogrnula mirom. Otišla sam do oltarske ograde i kleknula. I s Bogom bila tiho, i s Bogom bila blizu. I mislila na prijatelja Mertona, koji je na ovom mjestu prije nekih 80-ak godina molio Oče naš i plakao. Ta ogoljelost zidova, jednostavnost, tišina, podsjetila me na naše nutrine. I sami smo često ogoljeli, bez nečeg velikog i značajnog čime bismo se mogli dičiti. I sami se nemalo puta moramo nositi s osjećajem da teret kojega život pred nas stavlja ne možemo nositi. I sami smo svjesni naših granica, krhkosti, nedostatnosti. Ipak, nije li Isus upravo mjesto koje je takvo nedostatno, nesigurno, krhko, pa čak i neprikladno odabrao za dolazak na svijet? Zidovi stare bazilike, njihova jednostavnost i ogoljelost, skromnost ali i velebnost, potaknuli su me na promišljanje upravo o tajstvu Božjeg utjelovljenja, o Božiću. Zabilježila sam. Sve moje skučenosti i nesigurnosti ovih te dana mirno čekaju. Tvoja ljubav ih se ne boji. Ona ne postavlja uvjete za svoje preživljavanje. Vječna je.